Lijep pozdrav svima! Ja sam Ivana, a vi gledate novi video serije Klik za jezik. S obzirom na to da se pri njihovoj upotrebi vrlo često griješi, u današnjim jezičnim minutama govorit ćemo o pravilnoj upotrebi mjesnih prijeloga gdje, kamo i kuda. Ako ste u egzistencijalnoj krizi i ne znate gdje je to krenuo vaš život, krajnje je vrijeme da se posavjetujete s lektorom. Prilog gdje uvijek se prilaže glagolima mirovanja, to jest odnosi se na mjesto na kojemu se nešto odvija. Stoga se njime koristimo kad želimo doznati na kojemu se mjesto netko ili nešto nalazi ili gdje će se nešto događati. Na primjer, gdje će se održati koncert našega omiljenog glazbenog sastava. Prilozi kamo i kuda u hrvatskome jeziku dolaze uz glagole kretanja. Kamo označuje završnu točku, odnosno cilj nekoga kretanja, pa kad želimo doznati informaciju o odredištu na koje se netko uputio, pitat ćemo ga kamo ideš, a ne kuda ideš ili gdje ideš. Prilog kuda označuje put kojim se odvija kretanje. Dakle, kad vas netko upita kamo ideš, odgovorit ćete mu idem na posao. Ipak, ako vas netko upita kuda ideš, odgovor bi mogao biti primjerice idem šetalištem braće Radića. Došli smo do kraja još jednoga videa. Ako vam je bio koristan, pridružite nam se i sljedećeg četvrtka jer vas već tada očekuje nova jezična tema. Hvala vam na pažnji.